Mačak u čizmama. Jednom davno u jednom malom selu živio je mlinar sa svoja 3 sina. Kad je mlinar umro, svojim je sinovima ostavio u nasljeđe sljedeće. Najstariji je sin dobio mlin, srednji sin magarca, a najmlađi samo mačka. Najmlađi sin bio je razočaran. Što ću s mačkom? Kako ću od toga živjeti? Žalio se. No mačak ga je iznenadio govoreći: ne brini, gospodaru, samo mi daj par čizama i šešir i sve ću ja riješiti. Iznenađen, ali pomalo znatiželjan, mladić je pronašao stari par čizama i šešir. Mačak ih je obuo i s osmijehom rekao: sada gledaj što mogu. Mačak je krenuo u lov i uhvatio zeca. Zatim je odnio zeca kralju u dvorac, poklonivši ga u ime svog gospodara, kojeg je nazvao Markiz od Karabasa. Kralj je bio oduševljen darom i zamolio mačka da prenese pozdrave svom gospodaru. Sljedećih tjedana mačak je donosio kralju još darova, fazane, ribe i druge delicije. Kralj je bio sve znatiželjniji o tom tajanstvenom Markizu. Jednog dana mačak je doznao da će kralj i princeza prolaziti kočijom pokraj rijeke. Gospodaru, rekao je mačak, učini kako ti kažem. Idi na rijeku, okupaj se i ostavi sve ostalo meni. Iako zbunjen, mladić je poslušao. Dok se mladić kupao, mačak je sakrio njegovu staru odjeću i potrčao prema kraljevskoj kočiji. Pomoć, pomoć, vikao je. Moj gospodar Markiz od Karabasa opljačkan je dok se kupao u rijeci. Kralj je odmah poslao sluge da donesu najljepšu odjeću za Markiza. Kad je mladić odjenuo bogatu odjeću, izgledao je poput pravog plemića. Kralj ga je pozvao u svoju kočiju, a princeza se odmah zaljubila u njegovu skromnost i šarm. Dok su putovali, mačak je trčao ispred kočije. Naišao je na poljoprivrednike koji su radili na polju. Ako vas kralj pita čija su ovo polja, recite da pripadaju Markizu od Karabasa, zapovjedio je mačak prijeteći im. Kad je kralj prošao, svi su poljoprivrednici rekli da zemlja pripada Markizu. Kralj je bio impresioniran bogatstvom mladića. Napokon su stigli do velikog dvorca u kojem je živio strašni čarobnjak. Mačak je smjelo ušao i rekao čarobnjaku: čuo sam da se možeš pretvoriti u bilo koju životinju. Je li to istina? Čarobnjak se nasmijao i odmah se pretvorio u lava. Impresivno, rekao je mačak, ali mogu li vidjeti kako se pretvaraš u nešto manje, poput miša? Čarobnjak je pristao i čim se pretvorio u miša, mačak ga je zgrabio i pojeo. Tako je dvorac postao vlasništvo Markiza od Karabasa. Kralj je bio toliko oduševljen da je odlučio udati princezu za njega. Mladić je zahvalio svom mudrom mačku, a njih dvojica su živjeli sretno i bogato do kraja života. A mačak, on je nastavio nositi svoje čizme i šešir, uživajući u luksuzu koji je stekao svojom mudrošću.